the former bomb shelter we now called home, was situated between two buildings and was excavated by the Austro-Hungarian army approximately 120 years ago. The shelter in itself was connected to a series of tunnels that went in all directions below the city, connecting its strategic points. Pišeš na engleskom. To nije jednostavno. Nije jednostavno napisati nekoliko stotina stranica na engleskom. Kako si tako naučila jezik? Čitala sam jednostavno, normalno, kroz školu, kroz televiziju i slično, nauči se određena razina jezika i onda kad sam bila dovoljno podložena da počnem čitati, sam počela čitati na engleskom i tako je jedno vodilo drugome. Čitatelji su većinom iz Amerike i Velike Britanije, iako rekla bih recimo 80% Sjedinjene Američke Države i nekih 20% Britanija, ili recimo 19%, a onih 1% bi ostalo na sve ostale zemlje svijeta. Ti možeš recimo priskrbiti nekakvu prosječnu hrvatsku plaću samo pišući i dizajnirajući knjige na mjesec? Zapravo sada zarađujem daleko više nego sam zarađivala prije dok sam radila za druge, bilo koju vrstu posla. Iako sad plaćam i sama svoje doprinose i zdravstveno i tako dalje, sve što jedan privatnik mora, i dalje imam puno bolju zaradu na kraju mjeseca nego sam imala prije. Je li to olakšanje? Jesi uopće očekivala da će ti se to dogoditi? Ne. I kad su me pozvali, imala sam relativno dobar posao, ako ćemo ovako gledati generalno. Dosta su me zapravo i nagovarali da se usudim, da se upustim u taj rizik, jer naravno niko ne može tvrditi 100%, za godinu dana imat ćeš svoju plaću i dalje. Ali upustila sam se i jako mi je drago. Evo sada je 10 mjeseci prošlo i svaki mjesec je sve bolji. Ponekad, ne znam, bilo je tipa u jedan dan 2000 primjeraka, ali zna se desiti da ih bude i po puno manje, 50 na mjesec, 20 na mjesec. Sad ovisno da li se proda više prvog dijela, pa onda taj isti čitatelj kupi drugi, treći. Uglavnom to jedno vuče drugo. Govorimo uvijek o e-knjigama, znači ne o ovako papirnatom izdanju. Papirnato izdanje se prodaje, ali puno rijeđe nego e-knjiga. Koliko tržište određuje ono što pišeš? Pa jako puno. Recimo da bi živjela puno bolje kad bi pisala ono što oni žele čitati. Što žele čitati? Sad ne želim upirati prstima na policu, ali više romantike, definitivno. Romansa sa malo možda manje elemenata znanstvene fantastike. Ja volim znanstvenu fantastiku koju sam poprilično uklopila i utkala u tu fantaziju, fantastiku. A nekako čitatelji više vole baš onako, ono, standarde. Znači love story, ti si u deficitu love story. Ima ih, ja mislim da ima sasvim dovoljno romantika u ovim knjigama, ali možda treba malo duže sačekati i doći do recimo 600. stranice prije nego se nešto počne dešavati. Koliko je tebe definiralo to što si Puležanka? Koliko je to važno za tebe kao osobu i za tebe kao spisateljicu? Pa, mislim da me definiralo u smislu da ipak sam dio te neke šire slike, jedne velike, duboke povijesti. Inspiriralo me, ako ništa drugo. Znači, kad knjiga je napisana doslovce zato što živim u Puli, da ne živim tu, ne znam da li bi mi sve to palo na pamet. Ne bi imala taj nije bunker, nego ne. Bunker. Ne, nije bunker. Ne. Gdje živi ona? Sklonište. To. Ona živi u skloništu, glavni lik živi u skloništu, zato jer sam ja živjela u tom trenutku u stanu iznad tog skloništa konkretnog u kojem je ona u knjizi.
ona hoda Pulom zato što ja živim u Puli, zato počinje priča u Puli. Naša tu okolina ima toliko bogatu povijest, ima toliko bogat taj folklor. Neću reći mitologiju jer je to malo prevelika riječ, ali folklor definitivno, mislim, vampiri potječu odavde. Kakva bi ja to bila spisateljica vampira da nisam to spomenula? To je prvi put u životu da zarađujem dovoljno općenito što god radila, da si evo, mogla sam si priuštiti vozačku školu, mogla sam položiti i sad sljedeće je naravno skupljanje i kupovanje auta. Radila sam svašta, zaista, krećući od konobarenja, rada u trgovini sa svim i svačim, od prodavanja cipela do raznih potrepština kućanskih, kineski dućani i slično. Radila sam u call centru dugo godina. Radila sam čak i kao teleoperater još dok je nekad postojala Hrvatska pošta, kada su postojale informacije. To sam počela još sa nekih 14 ili 13 godina. Mislim, imala sam i lijepih iskustava daleko od toga. Imala sam jako dobre šefove, poštene šefove. Nažalost, nekako je to bilo uvijek obrnuto proporcionalno s plaćom. Jer što su šefovi bili bolji, to je plaća bila lošija. Tako da, nažalost, tako te poslove nisam mogla zadržati dugo iz financijskih razloga. Radi se općenito o hrvatskoj ekonomiji i standardu, gdje ja cijeli svoj život sam radila više od jednog posla. Znači, ja sam radila uvijek jedan posao s punim radnim vremenom i sa strane sam se bavila i dizajnom i crtala sam portrete. Znači, išla sam s jednog posla na drugi praktički. I sa svime time nisam uspjevala poplaćati sve račune i još eventualno sa strane neke. Ja sam to vidjela kao luksuze, imati auto ili imati vozački ili živjeti normalno i plaćati račune bez da se brineš da li će ti isključiti struju neko idući mjesec. To mi je dugo, dugo godina zvučalo kao luksuz. Pristalica toga da ljudi javno i što otvorenije govore o svojim psihičkim problemima. Zašto misliš da je to dobro? Ja od uvijek imam problema. Zapravo sad što sam starija mogu vidjeti unazad kako sam i nekad ih imala kad nisam znala zapravo da su to. Da je to anksioznost, da je to jedan poremećaj i mislila sam da sam jednostavno takva. Jer ljudi te uče od malih nogu da ti si ljen ako nešto ne želiš napraviti jer se nečeg bojiš, jer ti je nešto neugodno. Pa ispada da i ti sam sebe naučiš da si ljen umjesto da imaš problem. Želja da se sutra osjećam bolje me neće učiniti boljom. Neću se probuditi i osjećati se, wow, super, danas mogu pobijediti svijet. Da, ima i takvih dana, apsolutno, ali ne zato jer sam odlučila jučer da će to danas biti tako. Ima loših dana, ima, evo, mi žene imamo hormone, ovisi o dijelu mjeseca, ovisi da li sam dobro spavala, ma, o svemu ovisi. Na kraju krajeva, šta se dešava? Taj dan se nešto desilo, malo me izbacilo iz takta, taj dan ću biti loše volje, ali, Bože moj, idemo dalje. Rekla bih čak da ima trenutaka koji su definitivno pokvareni, koji su trebali biti prekrasni, a nisu bili zato što si ja nisam dozvolila zbog tog mog problema da budu lijepi. Nije to nešto nad čime treba plakati, jednostavno idemo svakim danom naprijed i pokušavamo da bude bolje. Pokušavam portretirati te žene kao osobe koje su, one preživljavaju. One nisu se rodile sa super moćima, one nisu odjedanput postale sve moguće, one preživljavaju, one pokušavaju od danas do sutra nekako
preći taj dan i naravno ja u svoje knjige njima pridajem neke druge poteškoće. To je možda smak svijeta, to su možda neka bića koja inače ne postoje, ali to se sve može povući jako lagana paralela sa našim stvarnim demonima, ajmo ih tako nazvati, našim strahovima, pritisku koji imamo svakodnevno od društva, od ma općenito od života. But fear not. Just as everything in the universe, I will survive. It's a cycle. The circle of life. One you always thought was about you. But it's on a much, much grander scale. The circle started even before I came to be, and will continue to exist even after my flame turns to cold coal.